Postoji jedan gotovo zaboravljen kućni trik naših baka koji se u zadnje vrijeme ponovo vraća u upotrebu. Mnogi su primijetili da su stariji naraštaji u ormarima, ladicama ili čak u automobilima držali čašu ili malu čarapu punu riže. I to ne zato što su zaboravili spremiti nakon kuhanja. Iza tog jednostavnog običaja krije se vrlo praktičan razlog, koji danas ponovo oduševljava sve one koji vole prirodna i učinkovita rješenja za svakodnevne probleme u domu. Naizgled, obično zrno riže ima jedno posebno svojstvo koje ga čini savršenim pomagačem u održavanju svježine u prostoru. Riječ je o njegovoj sposobnosti da upija vlagu iz zraka, čime sprječava stvaranje neugodnih mirisa, plijesni i zatvorenog ustajalog zraka koji se često pojavljuje u ormarima i ladicama. Tijekom zimskih mjeseci, kada se prostori manje provjetravaju, a toplina iz radijatora dodatno potiče kondenzaciju, upravo se tada ovaj jednostavan trik pokazuje najkorisnijim. Za primjenu je dovoljno sasuti suhu rižu u manju čašu, staklinku ili čak čistu staru čarapu i postaviti je u ormar između složene odjeće ili posteljine. Ako želite dodatni efekt svježine, možete dodati nekoliko lovora. Na taj način prostor ne samo da ostaje suh, već i ugodno miriše tjednima. Jeste li znali za ovaj trik? Napišite mi u komentarima i budite iskreni. Najbolje je rižu mijenjati svaka 2 mjeseca ili ranije ako primijetite da se zrna sljepljuju ili potamne, što je znak da su već upila vlagu. Zanimljivo je da ovaj postupak ne djeluje samo u ormarima. Možete ga primijeniti i u kupaonici, autu, pa čak i u blizini obuće, gdje se često zadržava vlaga. Jednostavno stavite čarapu u tenisicu ili cipelu i ostavite ju preko noći. Jednostavno, prirodno i gotovo besplatno rješenje koje ne zahtijeva nikakve kemikalije, a u praksi nadmašuje mnoge skupe komercijalne proizvode. Nije ni čudo što su naše bake znale da se baš u ovoj maloj svakodnevnoj namirnici krije velika tajna za svjež i suh dom. Podijelite ovaj video sa prijateljima. Hvala vam puno i pozdrav!